Prva svađa Anđela i Anite spremio joj je šut kartu, Stanojlovićeva pred svima napravila haos. Izgorela od ljubomore, pa pred svima napravila haos. Anita Stanojlović i Anđelo Ranković razgovarali su na garnituri u dnevnoj sobi, a onda je došlo do njihove prve svađe od kako su uplovili u vezu. Naime, Anita je rekla kako ne voli petak jer je to dan kad se dešavaju vanredna ubacivanja i da ima strah da ne uđe devojke koja bi mogla da joj preotme Rankovića, a jako je od njega očekivala da čuje kako to ne može da se desi. On je ipak sve opcije ostvaju otvorene, što je nju jako iznerviralo. Anita mu je odmah poručila kako je ljuta na njega i kako nju samo on zanima i da niko ne može da promijeni tu odluku, a Ranković je pecnuo povodom odnosa koji je imala sa matorom i dao do znanja da ranije nije pokazivala takav stav. Anita se požalila lepo mić čim ga je ugledala i on njega tražila da obavi razgovor sa Anđelom, u kojem će mu skrenuti pažnju na greški. Mićo, moj dečko i ja smo trenutno u svađi. Moraš malo da ga prevaspitaš. Rekao je da može da uđe neka devojka koja će da me zameni. Što si nezobrazan? Govorila je Anita. Vi ćete da budete zajedno, samo se ti opusti. Tvoje je samo da budeš lepa i da slušaš mene, poručuje Mića. Ove godine sluša mene, a ja ću da slušam Miću, je Ranković. Oni su vrlo brzo nakon toga zaboravili na sve probleme i nastavili da se šali, a Anita se odužila svom dečku zako za što ga je golicala, a njemu po svemu sudeći to baš i nije prijalo.